Pa već sam rekao u jednom intervju da mislim da je Dinamo se digao još jednu stepenicu više definitivno. Pogotovo se to vidi u Europi gdje igraju samouvjereno sa gardom, gdje smo mi recimo kad sam ja bio prije 8 godina bio još malo neiskusni i još je to bilo neke nervoze igranje u Europi. Sad prvo sam gledao Dinamo u Europi i izgledao se stvarno samopouzdano sa gardom i rješavali se te utakmice kako treba. A još jedna promjena bi bila da mislim da sad stvarno vidi da cijeli grad više živi Dinamo i to je nešto što ćemo se jako veseliti.